gradonačelništvu države i gradu Zagrebu, pa i posebno naravno Gradskom uredu za zdravstvo, što već po 7. put smo angažirani u aktivnostima u borbi protiv pušenja i ranog otkrivanja pušičkih bolesti. Poliklinika već od 2008. provodi preventivne preglede kako koje godine, nekad tijekom godine, nekad u određene dane, a njih je sada, ja bih rekla, sve više i više, pa nam se ovako dogodi da imamo i 5-6 dana u godini kad smo aktivni po 2-3 dana. U povodu ovog Hrvatskog dana nepušenja Poliklinika se pridružila naravno akciji ranog otkrivanja i KOPB-a, za koju ste čuli da je jedna od vrlo ozbiljnih bolesti zauzima 3. mjesto, pa i karcinoma pluća koji je na 5. odnosno 6. mjestu. Mi ćemo u našoj Poliklinici kroz sljedeća 3 dana provoditi akciju besplatnu, naravno za sve pušače i bivše pušače, tako mi to volimo reći ipak, jer i oni su također ugroženi bez obzira što su prestali pušiti. Stariji od 40 godina još uvijek je ta granica nekako ipak za rani probir određena i prema nekim svjetskim mjerilima. Od 1 do 5 sati, znači od 13 do 17 sati i danas i sutra i presutra imat ćemo akciju koja će obuhvaćati i rentgensku sliku pluća i spirometriju, znači obradu plućne funkcije, pa i mjerenje naravno ugljičnog monoksida u perifernoj krvi, izdahnutom zraku i mjerenje kisika u krvi i na taj način ćemo, ako otkrijemo naravno odmah nešto sumnjivo, pacijente naručiti za dodatnu obradu, a ako ne, uvijek naravno preporučamo prestanak pušenja i kontrolu plućne funkcije makar kroz tijekom godine dana, jer samo na taj način možemo zbilja rano otkriti KOPB koji nam se provuče kod pušača i više godina pacijenti imaju smetnje, a da ih otkrijemo na vrijeme, što nije dobro jer imaju lošu kvalitetu života. Evo, ja time pozivam naše sugrađane da nam se jave u ova 3 dana. Do sad smo pregledali oko 3000 ljudi i imamo zavidan probir KOPB-ovaca, 18% u tom broju smo otkrili novo oboljelih bolesnika, odnosno pacijenata s KOPB-om, naravno metnili ih pod skrb liječenje, a ono što je možda bitno što mi radimo još dodatno, a to je i plućna rehabilitacija koja je vrlo bitna za pacijente sa KOPB-om, jer je to jedan vid nemedikamenozne terapije kojim se jako dobro vraća kvaliteta života.